u prostor sada za Ivanušca, Ivanušec, Tudor sa boka, opet povratno, sada Ivanušec od prve, tako je trebao i malo prije, i evo pogotka za Hrvatsku u 36. minuti, Luka Ivanušec, drugi njegov nastup za reprezentaciju, 1-0 vodi Hrvatska. Odlična lopta Mišića, ona okomita prema Ivanušcu, onda je ovaj dao za Tudora, lijepo, povratno. E, Ivanušec ovoga puta nije htio ništa komplicirati. Kažem, tako je trebao u jednoj situaciji od prije dvije minute opaliti od prve, ovoga puta sjajno je pogodio i Hrvatska je u prednosti. Dakle, za Hrvatsku. Zadovoljan naravno i Ante Čačić nakon tog postignutog pogotka. Ocivanje, ide Barišić prema njemu. Džingbin i nažalost evo pogotka. Wang Džingbin nažalost postiže pogodak u 89. minuti. To je 1-1. Isplatio se taj pritisak Kinezima. E, minutu prije kraja Wang Džingbin koristi ovaj ubačaj Denga. Pogledajmo još jednom tu akciju, ušao je ispred Datkovića. E, ovo prskalo ne bi smio ovako primiti u prvi kut. To je apsolutno kut koji on morao zatvarati. Tako da će ići pogodak i na njegovu dušu. Vidite da je napravio korak naprijed, kao da će krenuti na presjecanje ubacivanja. Zadovoljan Marcello Lippi, zadovoljan naravno sretan Wang Džingbin. I poravnava Kina, praktički u posljednjim trenucima dvoboja. U 80. i ne bih rekao 7. je prije 8. minut kruga. Ivarić uzima zalet i pogađa posred vrata. Otišao je lijevo šip. Ivarić tuka ovoga puta po sredini vrata snažno i to je pogodak za Hrvatsku. Evo još jednom tog udarca Pivarića. Hrvatska u prednosti. Prskalo protiv Jina, tog najzapaženije kineskog igrača, Yin Hongbo iz Henana. Će prvi testirati prskala. Yin je također precizan. Također precizan Yin. Sljedeći koji ide prema toj lopti u našim redovima je Filip Ozobić. Čini mi se da je u posljednjem trenutku ubacio njega u igru umjesto Datkovića Ante Čačić i da je zato Datković morao iz onog središnjeg kruga. Ozobić precizan, siguran. 2-1 za Hrvatsku u 11 tercima. Evo još jednom, vrlo precizno, sigurno, Filip Ozobić. Do sada svi su bili uspješni. Ovo bi sa brojem 15 trebao biti Qi Zhongguo. Ne, pričekao je da padne prskalo. I pogodio Qi. 2-2. Antonio Perošević je treći izvođač za Hrvatsku.
Perošević, je li ovo ušlo? Što kažu suci, nema čini se pogotka. Nema pogotka. Odmahnuo je rukom sudac Džin, pogledajmo iz ovog kuta, od grede. Ovaj kut nam nije otkrio ništa, možda ćemo ovdje imati više sreće. Ovo je onako vrlo, vrlo rubno. Meni se čak činilo da je možda lopta prešla cijelim obujmom. Ako i nije, bila je vrlo, vrlo blizu. Prvi neiskorišteni 11 terac. Fan, kapetan Kineza, brani Prskalo. Kakav odgovor Andreja Prskala. Sjajno je to riješio. Prskalo je poništio ovaj promašaj od malo prije. Uvjetno rečeno, promašaj Peroševića. Izvrsna reakcija Prskala. Vraća sve u ravnotežu. Naš vratar. Josip Juranović je sljedeći izvođač, 11 terca. 2-2 za sada, četvrta serija. Ispod šija Juranović. Izgledalo je pomalo nesigurno, ali bilo je dovoljno snažno da se Ši nije stigao ni baciti na tu loptu. Vidite da je pao, dotaknuo je to ipak rukom, ali kažem, bilo je dovoljno snažno da nije uspio zaustaviti loptu. Evo kineskog heroja Wang Jingbina, igrača koji je poravnao u 88. minuti. Može li Prskalo još jednom? Obraniti udarac Kinezima. Pogađa sigurno Wang. U krivu stranu je otišao Prskalo. A Mišić će biti posljednji u ovoj prvoj seriji od pet udaraca, izvođač za Hrvatsku. Mišić je obranio je Ši, pročitao je Ši Mišićevu namjeru, polu visoko, desno je pucao Mišić. Ši to pročitao i uspio obraniti, odbio je loptu. Evo prednosti za Kinu, nije to bilo dobro, nije to bilo ni izbliza dobro. I sada velika odgovornost na Andreju Prskalu, ovaj drugi Wang, Wang Jinxian iz Dalijana. Može Kinezima donijeti treće mjesto. I precizan je Wang. Kina dolazi do trećeg mjesta na ovom natjecanju na Kina Kupu 2017. godine. Wang je... Jingbin bio strijelac za poravnanje u 88. minuti. Ivanušec pogodio u 36. za 1-0 Hrvatske. I na kraju, kao i u polufinalu, ova Lutrija 11 teraca je presudila. Kinezi, dakle, osvajaju treće mjesto na Kina Kupu 2017. Hrvatska će se vratiti iz Azije kao posljednje plasirana, ali bez poraza, sa dva remija u dvije utakmice. Izabranici Ante Čačića zaključuju ovaj turnir. Evo toliko, poštovani gledatelji, do kraja Kina Kupa ostao je još jedan susret. On se igra sutra u ovom istom terminu od 8:35. Island i Chile odlučit će o pobjedniku. Taj dvoboj također moći ćete gledati u programu Arena Sporta na našem trećem kanalu. Ostanite dalje uz naš program. Lijep pozdrav, doviđenja.